Zvonimir Kukanović, bojnik Kristijan Jagodić, satnik Josip Perić i natporučnik Marijan Kud, pripadnici eskadrile borbenih aviona 91. zrakoplovne baze Pleso. Ja sam natporučnik Ivan Rendulić, pilot i nastavnik letenja u eskadrili aviona 93. zrakoplovne baze Zadar. Danas ulazak autora programa nastupa akrobatska grupa Krila Oluje. Dame i gospodo, upravo smo vidjeli pozdravni prelet Krila Oluje u stanu formacije. Akrobatska grupa Krila Oluje službeno osnovane od stavljena javnosti 5.8.2005. godine i počela se godina na ovom mjestu. Dame i gospodo, kako za sve nas, tako i za Krila Oluje ovdje na poslu.